Na vrijeme će sutra uticati polje srednjeg ili malo povišenog tlaka zraka. Sa sjeverozapada po visini će pritjecati razmjerno svjež zrak. Stoga će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku. Ujutro mjestimice može biti magle. Jutro će biti razmjerno svježe, a najviša temperatura ugodna, uglavnom između 23 i 25 stupnjeva.